je pozdravi gospodinu Mili Limovu, mislim da je on ovdje ispred javnog poduzeća Radio Čapina. I bez obzira što on nije u potpisu, nego evo, bivša ravnateljica Ivanka Đajić, ja ću se samo kratko osvrnuti na ovo izvješće o radu. Što se tiče Radio Čapine, znači ova izvješće o radu bude onako poprilično sažeta, meni iskreno i ne smeta, puno toga jeste objašnjeno. Neke stvari nisu objašnjene, ali dobro, evo ja ću možda imati samo par upita. I svejedno podržat ću ovo izvješće, ali ću evo zamoliti možda i da si zapišete ili ako je potrebno u pismenoj formi nešto i da vam pošaljem. Prije svega kaže, ja ne volim ove, ja osobno kažem, ne volim uopće izraze ili neko poduzeće poslovalo s gubitkom ili dobitkom. Mislim da je to malo za ova javna poduzeća, evo barem kao što je Radio Čapina, javno, komunalno, malo imaginaran podatak, ono, poslovao sam s dobitkom, ako mi neko prebacio, tamo lupam 50, 150 ili koliko tisuća maraka, ako mi nije prebacio, poslovao sam s gubitkom. Kažem, složit ćemo se da su brojevi takvi, ali je podatak generalno malo imaginaran. Tako da, evo, to ima u jednoj stavci ovdje navedeno. Dosta je u izvješću potrošeno recimo na rad u 20. u smislu specifične godine i COVID-a. Po tom pitanju, evo, mogu samo podržati i reći iskrena zahvala. No, međutim, kaže u jednom dijelu izvješća, odnosno ovdje pri kraju, možda na stranicu 3, kaže kako su usporedbi s prethodnom godinom smanjeni prihodi iz proračuna grada Čapine, smanjeni su prihodi od djelatnosti. Ovo jednostavno nije istina. Znači, ova rečenica nije istina. Recimo, prihodi koje su prikazani u 2020. od, evo, kažem, imate stvarno na zadnjoj stranici, kaže, prihodi od općine ili grada, nebitno, kaže da su 164.493 marke. U izvješću za 2019. je 165.000, ako je smanjenje 500 km, ova smanjenje, hajde, dobro, onda stvarno držimo dlake u jajetu, i za 2018. smo imali 165.000. Tako da ja ne vidim smanjenja od grada, evo kažem jedna mala digresija, a s druge strane evo prihod od djelatnosti, kažem ovdje je dobro objašnjeno obzirom na COVID godinu, 39.633 imali smo u 20. 2019. 49.500, 2018. 48, vidan je neki pad, znamo je pojam i opravdan u 2020. godini prihod od djelatnosti, koji je recimo negdje oko 19% ukupnih prihoda. S druge strane, ja ću isto postaviti pitanje kad pričam o javnim poduzećima, koja je razlika, evo, konkretno između Radio Čapine, sad o njoj pričam, Gradske ljekarne, koja za Boga posluje negativno. Samo zato što mi ništa nismo prebacili, ali posluju pozitivno zato što smo i mi prebacili, ovo se kolega Limov ne odnosi na Radio Čapinu, nego generalno ovo vam govorim upravo radi moje najveće primjedbe Radio Čapine. Gradsko vijeće osnivač Radio Čapine, moja osobna primjedba na rad Radija Čapine je ta što su izvješća o radu osnivača, izvješća o radu gradskog vijeća postala toliko štura da ne kažem nikakva. Meni je žao što niste nastavili onu praksu snimanja sjednica u audio zapisu, nadam se iskreno i želim vam da to nastavite i da je pustite na svojoj stranici, jer time promičete ono što bi Radio Čapina za moj pojam je trebalo raditi barem prema svom osnivaču. Ono vam je bila krasna praksa, ja vas molim da je nastavite, ne vidim razlog da je ne nastavite. I druga stvar, recimo u izvješćima sa sjednica vašeg osnivača, jednostavno bojim se da su previše cenzurirana ta izvješća. Ja ponekad pročitam više na vašim stranicama izvješću nekog poduzeća nego što je uopće bilo ovdje rasprave. Drago mi je da to pročitate, ali već godinama ne spominjete bilo kakvu, pa evo na kraju krajeva prošlu sjednicu. Evo prošla sjednica koja je prekinuta, čitav grad zna kako i zašto je prekinuta, ni jedno jedino izvješće, barem ja se ispričavam ako je bilo. Ali ja ga nisam čuo na Radio Čapini, mislim da je to vrlo bitno bilo da Radio Čapina vjerno prenese to. Evo, isprika ako sam u krivu, oprostite. Imamo još nekakve anomalije u ovome gradu, recimo bila je kompletna hampa oko, ne znam, nekog legalnog ili nelegalnog kopanja šljunka u gradu, ono, digla se pod navodnim znacima županija, grad, država, ja nijedne rečenice nisam čuo na Radio Čapin, i opet kažem, ispričavam se ako sam u krivu, volio bi da me razuvjerite, ali po meni to nije objektivno.
možda sam prekritičan, ali u dobrom duhu, u dobroj namjeri da će se te stvari promijeniti, ja ću sve jednom podržati ovo izvješće. Hvala vam. Zahvaljujem gospodine zamjeniče predsjedatelja. Prije svega na izlaganje druga Vasilja, kolege Vasilja, nema šta posebno dodati i slažem se s iznesenim činjenicama i ja ću gospodine Limo podržati ovo izvješće od vaše kolegice Ivanke koju s ovoga mjesta izražavam zahvalu za sve ove godine rada, a posebno za vrijeme rata, zaista, gospođo Đajić, velika vam hvala. Ali evo ja imam ovdje danas nešto što bih ja predložio kolegama vijećnicima, odnosno da im poznam šta ću ja poduzeti ovih dana. Ono što ja želim istaknuti je da je čovjek dok je živ uvijek uči. Uči od drugog. I nije sramota prepisati nešto što je dobro. Zaista, nešto što je dobro nije sramota prepisati, to priznati, pa čak javno i za ovom govornicom. Zbog toga, pokrenut ću inicijativu da uz račun za komunalnu naknadu svako domaćinstvo u Čapini izdvoji 1 km za opstojnost i prosperitet radio postaje Čapina. 1 km domaćinstvu Čapine nije puno, a iznimno će značiti u daljem radu radio postaje Čapina, a posebno promidžbi vladajuće partije. Za ovu moju inicijativu posebno zahvala drugu Draganu. Hvala vam lijepo. Zahvaljujem gospodinu Radišiću.